Stavite ruke u položaj za meditaciju. Najbolje aktivnu ruku na pasivnu. Znači, ako ste dešnjak, desnu na lijevu, ako ste lijevak, lijevu na desnu. Dlan na dlan, okrenuta prema gore. Smjestite to nekako u krilo. Spojite palčeve i usmjerite ih prema gore. Jezik stavite na gornji dio usne šupljine, na nepce. I onda lagano zatvorite oči. I samo malo uživate što dišete. Kad ste to zadnji put radili? Samo pratite dah kako ulazi i izlazi. Ne pokušavamo ga ni ubrzat, ni usporit. Samo primjećujemo ono što već jest. Nježno promatramo dah kako ulazi i izlazi. I ovako sa zatvorenim očima, odjednom smo svjesni i svih senzacija oko nas. Svjesni smo zvukova, mirisa, možda pritiska nogu na podlogu, možda odjeće kako nam dira tijelo. Samo primjećujemo. Ništa po tom pitanju nećemo raditi. Ništa ne želimo kontrolirati, ni promijeniti, ni zadržati, ni osvojiti. Samo primjećujemo stvari onakve kakvima one već jesu. Ne tražimo nikakvo konkretno iskustvo. Samo njegujemo opušteni stav prema svemu što već jest. Uoči sve senzacije. Budi znatiželjan. Pogledaj malo. Kako su ti ramena? Ako ih možeš spustiti još centimetar, to bi bilo odlično. Ako ide, ide. Ako ne, nema veze. Obrati pažnju na očne kapke. Ako ih možeš učiniti još samo malo težima, da ih još malo snažnije priljubiti uz donji dio očiju. Primijeti ako oko očiju ima neke napetosti i probaj to otpustiti najbolje što možeš. Ako ide, ide, ali ako ne, nema veze, samo primjećujemo. Uvijek možeš vratiti fokus na dah. Dah je uvijek tu, stalno je u pokretu i stalno se mijenja i uvijek je zanimljiv. Kad odlutaš misleno, jednostavno vrati svoj fokus, svu svoju pažnju, ili na dah, ili na bilo koju drugu senzaciju u tijelu. Svaka je dobra. Ništa ne pokušavamo promijeniti, ničem se ne opiremo, ništa ne priželjkujemo da se dogodi. Samo promatramo stvari i senzacije, i fenomene, i događaje u okolini,
onakvi kakvi oni već jesu. Ništa ne radimo, nigdje ne idemo, ništa se od nas ne očekuje, samo se utapamo u sadašnjost. Upijamo iskustvo sadašnjeg trenutka onako kako ono već jest. Dopuštamo ga. Puštamo ga u sebe. I samo ga znatiželjno primjećujemo. Misli će povremeno dolaziti. Jednostavno ih nemojte slijediti. Kad dođe neka misao, koja god da je bila i šta god da pokušava poručiti, samo se zahvalite na sugestiji i vratite svoj fokus na dah ili na bilo koju drugu senzaciju u tijelu, što god da vam je trenutno najzanimljivije. Uočavamo ono što već jest i ništa konkretnog ne tražimo. Dopuštamo da stvari budu onakve kakve već jesu i njegujemo jedan opušteni, relaksirani stav prema svemu što već postoji. Jednostavno bivamo. Upijamo iskustvo bivanja kako god ono već jest. I sada ćemo uvesti upite. Ne pokušavajte ih riješiti, ne pokušavajte na njih odgovoriti. Jednostavno, zauzmeš stav otvorenosti i znatiželje. Po principu, otko zna, vrijedi pitat. Nemam šta izgubiti. I samo dopustiš da ti ti upiti nekako sjednu, da padnu kao sjeme na plodno tlo. Nikakva se tu akcija ne očekuje, nikakav se odgovor ne traži. A prvi upit glasi, je li moguće biti opušteniji? Je li moguće biti još samo malo opušteniji? Samo dopustiš da ovo pitanje padne i ostane kao sjeme. Ako se nešto pomakne, ako prirodna inteligencija tijela nešto otključa, otvori nova vrata, odlično. Ali ako ne, i to je u redu. Je li moguće biti opušteniji? Samo
Pustite taj upit u sebe i vidite što će se dogoditi. Je li moguće biti opušteniji? Ako se nešto pomaklo, ako se nešto otključava, to je super. Ali ako nije, nema veze. Ništa ne očekujemo, ništa ne tražimo. Samo upijamo, utapamo se u iskustvo sadašnjeg trenutka, kako god ono već jest. Samo je to čisto znati želje radi. Zašto ne bi pitali? Je li moguće biti opušteniji? I bez obzira da li se nešto dogodilo, mi ćemo postaviti sljedeće pitanje. Je li moguće još samo malo više otpustiti? Je li moguće više otpustiti? Ni ovo nije pitanje za um, nego za našu unutrašnju mudrost, više kao neko istraživanje, znanstveno promatranje, da li će se nešto pomaknuti. Samo se zapitamo, je li moguće još samo malo više otpustiti? Je li se to uopće može? Je li moguće više otpustiti? Dopustite prirodnoj inteligenciji vašeg tijela da sama pronađe ako nešto treba otpustiti. Možda ćete osjetiti da se nešto promijenilo, da se nešto pomaknulo. Ali ako ne, nema veze. Puke znati želje radi, tek tako, jer nemamo ništa pametnije za raditi, pitamo se je li moguće više otpustiti. Ako je um odlutao, vratite ga ili na dah ili na bilo koju drugu zanimljivu senzaciju unutar tijela. I na taj se način pripremite na sljedeće pitanje koje kaže, ima li lakšeg načina bivanja unutar ovog iskustva? Koje god ono da jest, kakvo god ono da jest, što god da uključivao, ima li lakšeg načina bivanja? Može li se nekako lakše boraviti
unutar ovog iskustva. Ima li lakšeg načina bivanja? Sada i ovdje. Ima li lakšeg načina bivanja ovog iskustva, kako god da ono već jest? Samo znatiželjno promatrajte senzacije unutar tijela. Možda se sad nešto pomakne, možda se nešto promijeni. Samo uočite šta se dogodilo. Ne pokušavajte ni na koji način na to utjecati, niti spriječiti, niti pojačati, niti ubrzati. Samo dopustite da bude što god već jest. I onda, bez obzira da li je nekakav odgovor došao ili ne, u vidu neke senzacije, u vidu neke promjene. Postavit ćemo završno pitanje. Ima li drugog načina bivanja unutar ovog iskustva? Ima li drugog načina bivanja? Mogu li nekako drugačije dopustiti da realnost kakva već jest jednostavno uđe u mene. Ima li drugog načina bivanja unutar ovog iskustva? Ponovno, možda se nešto pomakne, možda i ne. Nećemo se hvaliti ako se nešto dogodilo, a nećemo se ni kuditi ako nije. Šta god se treba dogoditi, dogodit će se. Šta god je već tu, dobro je došlo. Što god da nije, ne nedostaje nam. Ništa ne tražimo. Samo nas onako zanima. Ima li drugog načina bivanja unutar ovog iskustva? I onda kad ste spremni, lagano pustite svoje osjete prema van. Postanite malo svjesni vanjskih zvukova, vanjskih mirisa. Lagano otvorite oči u svom tempu. Zatim protrgnite ruke i umijte se, odnosno stavite ih na oči. Namaste.